Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobrodošli u Otvoreni studio. S nama u današnjem izdanju emisije je načelnik općine Klis, gospodin Jakov Vetma. Gospodina Vetma, dobar vam dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan svim vašim gledateljima. Kliški proračun ove godine je 30% veći u odnosu na prošlu godinu. U čemu je tajna vašeg uspjeha? Pa je, evo, u prvih 6 mjeseci, dakle, svi pokazatelji pokazuju da je 30% povećanje proračuna. Mislim da se malo jedinica lokalne samouprave može time pohvaliti. Zapravo je cijela priča oko toga da smo mi već od onih lokalnih izbora krenuli u smislu da stvaramo dodanu vrijednost. Nismo htjeli nikakve mjere štednje poticati, već da se kroz dodanu nekakvu vrijednost aktiviramo kao jedinice lokalne samouprave i da ponudimo nešto našim sugrađanima. Naravno da u tom izvješću vezano za povećanje proračuna ne vidi se jedna velika stvar, a to je da smo uspjeli dobiti 40 milijuna kuna vrijedno zemljište radne zone Kurtović i Sjever i mislim da je to dobra platforma za naš daljni rad. Povećanje proračuna je vezano uz naš rad po pitanju fondova. Odmah smo krenuli u osnivanje poduzetničkog inkubatora kao tvrtke koja za nas radi one poslove koje jedna razvojna agencija mora raditi. I znamo kako to napraviti, znamo na koji način razgovarati, znamo kako dobiti sredstva i mislim da možemo svi skupa biti zadovoljni, iako ja nisam baš u tom omjeru zadovoljan iz razloga što nema dovoljno natječaja koliko bismo mi htjeli projekata prijaviti. Nadam se da će u 2015. doći do otvorenja Fonda za ruralni razvoj. Taj fond bi našim sumještanima, sugrađanima ponudio jednu mogućnost podizanja standarda na jedan viši nivo. Mislim da će to se dogoditi u 2015. godini, zaista se nadam. Također, jako je važno za spomenuti da iznos od 4,5 milijuna financijskih sredstava očekujete iz fondova Europske unije. Temeljem kojih projekata, koje ste projekte aplicirali, pa očekujete to taj veliki iznos, mogu tako reći? Tako je, pa dakle, evo, 4,5 milijuna kuna smo aplicirali na više fondova, ali u međuvremenu se taj iznos stalno povećava. Dakle, u godinu dana nekakvih 9 milijuna kuna iz raznih izvora financiranja smo povukli. Moram tu spomenuti Županiju Splitsko-dalmatinsku koja je dobila projekt za Klišku tvrđavu u iznosu od 3 milijuna kuna. Moram tu zahvaliti Upravnom vijeću Kaštelanskog zaljeva koji su donijeli odluku da će nam financirati 2 kanalizacijske linije u iznosu od 2,7 milijuna kuna. I moram zahvaliti, dopustit ćete mi, svim ljudima koji rade u općini Klis, svim ljudima koji rade u poduzetničkom inkubatoru, a posebno svim našim vijećnicima na čelu sa predsjednikom vijeća Josipom Didovićem, koji su omogućili da nesmetano radimo, da nemamo više nekakvih unutarnjih problema koji su nas krasili jedan duži period. To je gotovo, ova priča o projektima je nešto što želimo raditi u budućnosti i mislim da ćemo to dobro napraviti. Dakle, konkretno 1.800.000 kuna odnosi se na projekt LED rasvjete na području naše Zagore, dakle 8 naselja koje će dobiti novu javnu rasvjetu. 1.200.000 kuna aplicirali smo prema Ministarstvu turizma za projektnu dokumentaciju za Klišku tvrđavu, dakle želimo dobiti sredstva za kompletnu projektnu dokumentaciju za cijelu Klišku tvrđavu. Mislim da je vrijeme da razmišljamo o tvrđavi kao cjelini i da pokušamo je cijelu srediti. Mislim da to možemo kroz niz fondova i to ćemo i napraviti. Osim toga, u međuvremenu smo aplicirali za jedan projekt mobilnih timova 1.220.000 kuna. Dakle, radi se o mobilnim timovima koji bi bili na usluzi onim najpotrebitijim našim stanovnicima koji ne mogu tek tako doći do liječnika, do ljekarnika. I najnoviji projekt je vrijedan 3 milijuna kuna, radi se o projektu za poduzetništvo, ali to smo u jednom širem spektru sa nekoliko udruga iz Španjolske plus 6 europskih partnera, mi smo jedan od partnera. Uz to ide naravno i 100.000 eura projekta za mlade koji smo već dobili, dakle prva tranša je već i stigla, tako da evo, to su nekakve cifre s kojima mi danas baratamo. Ponosni smo na taj dio, ali kažem, ima tu još puno prostora, mislim da možemo još puno toga odraditi i mislim da ćemo to u sljedećoj godini pokazati. Ja bih vas sad zamolila da nas upoznate sa presudom koja je dosuđena u rujnu u korist općine Klis, kada je izvorište rijeke Jadro zapravo
Dokazano je da pripada općini Glisa, ne gradu Solinu. Hrvatske vode su od 1997. do danas plaćale krivo. Da, ma dobro, tu se stvara dojam nekakvog sukoba općine Klis i grada Solina, što apsolutno nije točno. Dakle, ja poštujem grad Solin, stanovnike grada Solina i posebno gradonačelnika Blaženka Bobana, za kojeg smatram da zaista dobro radi svoj posao, to pokazuju i rezultati izbora gdje on već treći put dobio mandat u prvom krugu. Međutim, ovdje smo mi kao općina Klis pokrenuli postupak, odnosno tužbu, protiv Hrvatskih voda i Ministarstva poljoprivrede na dva rješenja za koja smo smatrali da nisu u skladu sa zakonom. Sud nam je tu dao za pravo da ne može općina Klis i ne može se bez općine Klis govoriti o izvorištu rijeke Jadro. Ta presuda ima jednu vrijednost materijalnu s obzirom na koncesijsku naknadu koja se dobiva po pitanju izvorišta i to je nešto na čemu ćemo i dalje raditi. Postoje još nekakvi koraci koje mi moramo odraditi i imamo već sastanke po tom pitanju. Međutim, s druge strane je i našim sugrađanima, a i nama koji djelujemo u općini Klis, pa i onim bivšim i vijećnicima i pogotovo mom kolegi Marku Galiću, bivšem načelniku koji je pokrenuo tu tužbu, nekakva emotivna i moralna satisfakcija da ipak postoji nekakav pravni temelj za sve ono što smo mi govorili u prošlosti. Gospodinu Galiću je bila ponuđena nekakva nagodba u to vrijeme kada je on, dakle, pokrenuo tu tužbu. Tako je, bilo je ponuđeno 50-50, je li kao da se ta koncesijska naknada podijeli između grada Solina i općine Klis. Mi na to nismo pristali, gospodin Galić na to nije pristao, imao je pravo, jer nešto što nije naše, nije naše. Međutim, nešto što jest, zato ćemo se boriti do kraja. Dakle, ovdje se ne radi samo o tome da je oštećena općina Klis, ovdje se radi o tome da su oštećeni stanovnici općine Klis. Jer to su znatna sredstva kojima bi mi mogli zatvoriti sve one probleme o kojima danas stanovnici općine Klis pričaju u cijeloj općini. Dakle, puno je nekakve komunalne infrastrukture koja još treba biti izgrađena. Puno je stvari koje mi možemo odraditi, a u proteklom periodu nismo mogli upravo zbog nedostatka sredstava. Time su oštećeni naši stanovnici, ne općina Klis kao institucija, nego upravo oni. Mi ćemo, ova presuda je samo jedan prvi korak, međutim, ićemo do samog kraja dokazivajući ono što je kroz povijest i dan danas poznato, a da to je da je izvor Jadra na području katastarske općine Klis i da pripada općini Klis. I koliko god to nekom smetalo, koliko god se pokušalo manipulirati informacijama kao što se manipuliralo u prošlosti, ne bojimo se apsolutno nikoga i ničega i ićemo do samog kraja što se tog dijela tiče. Evo, nešto manje od 20 godina Hrvatske vode su krivom subjektu koncesijsku naknadu plaćale, pa nam da, recite dobro, o kojoj visini očekujete zapravo tu naknadu, obeštećenje? Mi kad smo se pokušali žaliti na ta rješenja, onda smo bili odbijeni da nismo stranka u postupku, tako da o ciframa konkretnim ne mogu ni govoriti. Ja pretpostavljam da se radi o nekakvih 20 milijuna kuna kad se uzmu i kamate, međutim u ovom trenutku zaista ne znam. Međutim, vrlo brzo ćemo i to saznati i saznat ćemo sve one detalje koje nas zanimaju po tom pitanju. Ova presuda nam to daje za pravo. U općini Klis nedavno su otvorene prostorije poduzetničkog inkubatora, prvog poduzetničkog inkubatora u Splitsko-dalmatinskoj županiji, pa nam eto recite, je li se broj od 7 inkubiranih poduzetnika, koliko ih je brojao tada, povisio? Nije, ovo to je bilo nedavno, još uvijek je broj od 7 aktualan, međutim znam da će se još poduzetnika inkubirati, postoje nekakve najave i poduzetnici se raspituju, dolaze tu. Poduzetnički inkubator je prvi projekt koji sam kao načelnik odradio i tu mogu zahvaliti Ivani Ninčević iz poduzetničkog centra Solin koja je taj projekt i napravila. Sredstva u iznosu od 75% je osiguralo Ministarstvo poduzetništva i obrta, a 25% općina Klis. Dakle, to su one usluge koje poduzetnicima u onoj fazi start-upa, dakle u osnivanju firme, pokretanju posla, iznimno koriste. Tri osobe koje tu rade su stručne, motivirane i na raspolaganju poduzetnicima i to je velika vrijednost. Ja želim da ti poduzetnici uspiju, da rade dobro, ne samo u korist njih samih, već u korist svih onih koje će eventualno zaposliti. Krajnji cilj jednog inkubatora bilo bi da poduzetnici iz inkubatora prijeđu u poslovnu zonu. Nadam se da ćemo im omogućiti te uvjete, vjerujem da hoćemo, baš u ovoj radnoj zoni koju sam spominjao.
I mislim da je to jedan dobar put da kao općina evo damo jedan svoj obol poduzetništvu kao takvom i mislim da će tu biti još lijepih priča. Nedavno su predstavnici poduzetničkog inkubatora, to jest 3 djelatnika, jedno od njih je otputovalo na u Litvu. Otkrite nam kojim povodom? Pa evo, općina Klis kroz sav svoj rad nekako surađuje s europskim partnerima. Mi smo članica European Project Association, dakle udruge u Briselu, koja okuplja velik broj jedinica lokalne samouprave na području cijele Europe i spaja nas unutar projekata koje kasnije apliciramo. Mi smo s Portugalom i Sardinijom već dobili jedan projekt, a u međuvremenu smo potpisali partnerski sporazum s jednom lokalnom akcijskom grupom iz Litve. S obzirom da Litva slavi 10 godina ulaska u Europsku uniju, a s obzirom da je i Litva na neki način, rekao bih čak osuđena na ovaj fond za ruralni razvoj o kojem mi stalno pričamo, oni će nam dati dosta tu smjernica i dosta iskustva koje su imali u ovih 10 godina. Mislim da je jako dobro to saznat. Oni su nas pozvali u Litvu, gore su otišle Maja Zelić, voditeljica inkubatora, Ivana Ninčević iz poduzetničkog centra Solin i vjerujem da će se vratiti sa dobrim vijestima, dobrim projektima, dobrim iskustvima i dobrim savjetima od strane litvanskih partnera. Odgovoru ste sad spomenuli projekt koji ćete provesti sa Portugalom i Sardinijom, nazivan US & Toys, koji se odnosi zapravo na zapošljavanje mladih u dobi od 20 do 24 godine. Poznajte nas s tim projektom, otkrijte o čemu je riječ, kada bi se on trebao provoditi, koliko će dugo trajati? Da, on će trajati, dakle on je već na neki način krenuo, u srijedu imamo prvi sastanak konkretni vezan za provedbu projekta, trajanje ukupnog projekta je neki 18 mjeseci, radi se o poticanju uključivanja mladih i u lokalnu zajednicu i u poduzetništvo kao takvo. New Eyes and Toys znači da će mladi iz Portugala i Sardinije našu sredinu vidjeti svojim očima i pokušati nam dati konkretne savjete što napraviti. Isto tako mladi sa područja općine Klis će isto to napraviti kolegama iz Portugala i Sardinije. To je jedna razmjena iskustava, razmjena ideja i s obzirom da sad djelujemo i kao jedinica lokalne samouprave na europskom tržištu, jako je dobro da se i mladi uključuju u cijelu ovu priču. U međuvremenu je evo osnovan u općini Klisi savjet mladih. Taj savjet mladih je već počeo s nekakvim konkretnim projektima. Jučer smo imali sastanak, vjerujem da će oni svoj posao raditi dobro, a lijepo je da se uključuju u nekakvu europsku priču na korist budućih projekata, buduće suradnje i svega ono što mogu mladi ponuditi svojoj lokalnoj zajednici u budućnosti. S druge strane, mi kao nekakve odgovorne osobe u ovom trenutku moramo ponuditi mladima mogućnost zapošljavanja. Zato stalno spominjemo inkubator, zato stalno spominjemo radne zone i potencijalne investitore, tako da bismo osigurali da mladi na području općine Klis imaju svoje mjesto na tržištu rada, da mi tu pomognemo. Iako, moram i to spomenuti, da je indeks razvijenosti općine Klis 86%, a jedan od elemenata koji se ocjenjuju prilikom donošenja tog indeksa razvijenosti je i zaposlenost. Tako da evo, nastavit ćemo svakako povisiti taj indeks razvijenosti upravo kroz zapošljavanje mladih. Vjerujem da su oni, i statistike pokazuju da su oni najugroženija kategorija društva u ovom trenutku. Koji je profil mladih Kliša na koji će surađivati sa kolegama, sa svojim vršnjacima iz Portugala i Sardinije? Kako ste ih birali, prema kom kriteriju? Nismo ih još birali, oni će se svakako javiti, će nekakav javni poziv, međutim, dosta mladih Klišana, dosta mladih stanovnika općine Klis je visoko obrazovano i nezaposleno. I to je problem. Mislim da treba tu pronaći mogućnost za njihovo zapošljavanje i uključivanje na tržište rada. Neke mjere koje provodi i Vlada Republike Hrvatske su u jednom smislu dobre, ali ipak nedovoljne za sve one potrebe koje mi imamo. Nažalost, mladi kad su izašli s fakulteta, kad su diplomirali, došli su na tržište rada i s obzirom na gospodarsku krizu nisu dobili mogućnost razvoja, nisu dobili mogućnost zapošljavanja, posljedično njima su vrata na neki način i običnog života zatvorena u smislu osnivanja obitelji, u smislu rješavanja stambenog pitanja i to su mnoga pitanja o kojima treba razmišljati. Dakle, nije zapošljavanje samo po sebi
jedina stvar, tu se veže niz stvari, pa i demografska politika, a mislim da je to nešto o čemu svi moramo razmišljati. Kada možemo očekivati da će taj javni poziv biti objavljen? Pa ja vjerujem kroz 15 dana, s obzirom da moramo krenuti s tim projektom, dakle mi imamo nekakve rokove koji ćemo se držati i ja pozivam ovim putem sve mlade koji budu zainteresirani da se svakako uključe, mislim da ima dovoljno prostora za sve. Kad smo već kod javnih poziva, ja bih se prisjetila i onog vezanog za revitalizaciju Kliškog polja. Kako napreduje taj poziv koji ste, dakle, uputili svojim stanovnicima općine kako bi oni napokon se vratili zemlji i onome što je njihovo zapravo? Da, taj projekt na sebe uzeo idejni začetnik, toga je Josip Didović, predsjednik općinskog vijeća. U prvom trenutku njegova ideja je, mi se činila dobrom, ali s obzirom da nisam vidio nigdje da je na takav način netko postupao, čak je bilo malo skepse, jel? Međutim, razuvjerio me onog trenutka kad su se ljudi počeli javiti. Nevjerojatan broj ljudi na području općine Klis se javio za taj projekt i mislim da je to ideja vrhunska koja će s jedne strane stanovnicima općine Klis i svima onima koji žele revitalizirati svoju parcelu unutar Kliškog polja ponuditi, dakle, čišćenje, ponuditi nekakve sadnice, a ponuditi mogućnost da osnovi danas sutra OPG, da djeluju na tržištu, treba razmišljati o nekakvim otkupnim stanicama, treba razmišljati o eventualnoj zadruzi. Dakle, to su nekakvi daljni koraci, ali Josip vodi o tome se mu računa, ja mu ovim putem i čestitam na tome. Velik broj ljudi se javio, mislim da je ukupno negdje oko 50 parcela u ovom trenutku se čisti. Mediji su izvještavali o tome, čak nas zovu iz drugih županija, iz drugih lokalnih samouprava, pitaju za savjete. Ja zahvaljujem ovim putem.